Međusobno posjećivanje ljudi je nužna stvar, koja uklanja grubost među njima, sjedinjuje srca i jača međusobne veze. Posjećivanje i odlazak u goste može biti obavezno, kao što je u slučaju roditelja i rodbine, ili pohvalno, poput posjećivanja prijatelja. Ta posjećivanja imaju edebe koje gost mora pratiti i primjenjivati. Od tih stvari je da ima lijep nijet prilikom posjete i da time želi Allahovo lice, da izbjegava vrijeme kada se ne smije dolaziti u goste i da za posjet odabere odgovarajuće vrijeme, da gost obavijesti domaćina o vremenu dolaska, bilo telefonom ili na neki drugi način, da prilikom ulaska zatraži dozvolu od ukućana i nazove selam, i da prilikom traženja dozvole ne stoji ispred vrata direktno, nego sa desne ili lijeve strane, da sjedne ondje gdje mu dozvoli domaćin, da ne gleda u kući ondje gdje se ne smije gledat, da domaćina ne predvodi u namazu osim njegovom dozvolom, da ne sjedi previše dugo prilikom posjede, da ne uhodi i ne presluškuje govor ukućana, da dolazak u goste ne bude popraćen nekim zabranjenim stvarima o šerijatu, poput zajedničkog sjedenja muškaraca i žena i rukovanja sa ženama strankinjama, da se gost zahvali domaćinu i da mu uputi dovu na kraju sijela. Prenosi se od Ebu Hurejre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo čovjeka koji je otišao da posjeti svoga brata u drugom selu, pa je Allah poslao meleka da ga sačeka na putu, pa kada je prolazio kraj njega rekao mu je melek: kuda hoćeš? Pa je rekao: idem u posjetu svome bratu koji je u ovom selu. Melek mu reče: imaš li neko dobro koje hoćeš da tim stekneš? Kaže: ne, osim što ga volim zbog Allaha. Reče melek: ja sam Allahov izlasanik tebi, idi i znaj da te Allah voli kao što si ti njega zavolio zbog Allaha.